سيرتك. Pa za mene i za moju obitelj sigurno da je poseban osjećaj se vratiti kući, vratiti u mjesto gdje sam odrastao, gdje sam rođen, gdje mi je žena rođena. Tako da to je neopisiv osjećaj, najljepši, samo jedno mjesto je dom, tako da sigurno da su se u meni probudile neke emocije. Sada tu se vraćam kao 30-godišnjak, a odlazio sam, mislim, ovdje sam odrastao kao dijete, dodavao lopte nekim mojim idolima i stvarno mi je bilo predivno vrijeme, odrastao, sanjao o jednoj sekundi na gradskom vrtu, a eto sada se vraćam i sa nekim novim ambicijama, nekim novim željama. Ogromna je razlika između onog Osijeka kada sam odlazio, između ovog Osijeka. Od uvijek je taj Osijek imao povijest i ime i sve, ali tada je stvarno vladala je neimaština, nije bilo lako. Čak ja sebe tu ne mogu toliko uključiti nego dečkima sa strane, gdje su ih izbacivali iz stanova, gdje je bilo teško plaćati režije i to sve. Ja sam, hvala Bogu, živio sa obitelji pa mi je bilo malo lakše, ali eto, dovelo je do toga da se na kraju morao vlastiti bazen, znači morao si prodavati vlastite igrače za opstanak i to je nažalost dovelo do izostanka, ja mislim, rezultata, jer ipak mislim da je Osijek tu u prednosti spram svih ostalih klubova, jer iz vlastite škole je mogao koristiti igrače i praviti rezultate. Eto, mi smo samo nas 5-6 je otišlo u Rijeku u tom navratu i međutim to je sve na neki način, malo ljudi to zna, bilo iz razloga da klub opstane i da se da neka privremena injekcija klubu da preživi, ali eto, evo, što se tiče mene, ja sam sada nazad i sa totalno i sa i dalje istim željama i ambicijama što se tiče Osijeka. Uvijek je to bila jedna i vojska navijača uz taj klub i jednostavno taj grad je zaslužio veliki klub i sada se to sve posložilo i ambicije su veće i sigurno da tu ima prostora za još veći napredak i privuklo me to što se očituje kroz neki čak i lokal patriotizam gdje je jako puno i dalje domaćih dečkiju, tako da sve to je jedna lijepa priča, osječka priča prije svega. Moram pohvaliti marketing kluba jer sam ja u dalekoj Južnoj Koreji svakodnevno gledao i na YouTube-u pratio situaciju i bilo je tu puno videa, pa bijelo-plavi 11 terac i sve. Tako da znam sve, upućen sam u izgradnju novog stadiona, kampa, sve to, gledao sam i predstavljanje, tako da sigurno da će to biti nešto posebno, ne samo za Osijek, mislim i za cijelu Hrvatsku. U kraju krajeva vjerojatno će se odraziti i na reprezentaciju, ako Bog da, i na sve, jer to će biti jedno posebno zdanje kako mislim da rijetko tko ima u Hrvatskoj. Pa što se tiče mojih igračkih sposobnosti, rekao bih prije svega da mogu igrati više pozicija, da ću uvijek odraditi ono što se pred mene stavi. I mislim da sam stvarno zahvalan igrač jer, kažem, mogu i pokriti neke pozicije, a i igram u oba pravca, znači veznog igrača i da li obrambenog, da li više ofenzivnog, odgovaraju mi sve te pozicije u veznom redu, tako da mislim da se lako mogu prilagoditi svakom sustavu i da je to moja najveća prednost. Uvijek su, ja mislim, kod svakog sportaša su očekivanja velika i ambicije velike, tako i ja ne bi se ni vraćao ovdje da nemam velike ambicije, da nemam velike planove. Tako da Osijek je sad postao konkurentan klub i ne samo u HNL-u, nego se pokazalo i kroz ovih par sezona i u Europi, gdje je malo falilo za onaj ključni iskorak za grupe, za grupnu fazu Europske lige, ali ne treba sad tu stavljati možda i neki teret i pritisak, ali treba već reći da je Osijek na toj razini da sigurno, znači, može napasti i Europu, a i u prvenstvu sigurno da se znaju koji su ciljevi i da su oni izuzetno visoki i da od toga jednostavno ne smijemo odstupati jer samo ime NK Osijeka to zahtjeva od nas u ovoj situaciji sad. Poručio bih navijačima jednostavno da budu tu uz nas kao što su i uvijek bili. Ja sam, kažem, i u Koreji pratio i Osijek je uvijek imao navijače, to nije sporno. I samo da u što većem broju dolaze na stadion, da je igračima odmah lakše i da vlada što veća pozitiva. Jer samo nas pozitiva može dovesti do rezultata i mislim da svi skupa stvarno smo kadri napraviti velike, velike stvari.